Dobar večer, poštovani gledatelji, dobrodošli u Pressing Slavonsko-brodske televizije koji večeras posvećujemo temi Centra kompetencija za napredno inženjerstvo u Novoj Gradiški, CEKOM, koji je evo prošli tjedan svečano i otvoren, a jedan je od važnijih projekata koji se u ovom trenutku provodi na području Brodsko-posavske županije, evo, pa tako i u Slavoniji. Odrednica ovog projekta CEKOM za napredno inženjerstvo temelje se na uspostavi takozvane RDI strukture, odnosno istraživanje, razvoj i inovacije, te ulaganje u razvoj novih tehnologija koje će doprinijeti izgradnji regionalnog inovacijskog sustava, dati potporu ulaganju u privatnom sektoru u RDI s aktivnostima, omogućiti razvoj ljudskih potencijala u području naprednog inženjerstva. Na provedbi projekta surađuje i 8 tvrtki iz privatnog sektora, među njima i Strojarski fakultet Sveučilišta u Slavonskom Brodu, te CEKOM kao organizacija za istraživanje i širenje znanja. U njegovu provedbu uključeno je 40 visoko obrazovanih istraživača. Inače, ukupna vrijednost projekta je nešto više od 15,8 milijuna eura, pri čemu je oko 10,3 milijuna eura financirano sredstvima Europske unije iz Europskog fonda za regionalni razvoj u okviru operativnog programa konkurentnosti i kohezija. I to uz podršku Ministarstva gospodarstva i grada Nova Gradiška. Provedba projekta počela je 1. srpnja 2020. i završava 1. siječnja 2025. godine. Trenutačno je završena druga faza projekta izgradnjom tehnološkog inovacijskog centra na više od 3000 četvornih metara, čije otvorenje bilo 7. prosinca ove godine. Centar inače opremljen inovativnim strojevima i opremom razvrstanima u 5 tematskih laboratorija, a kojima će se napraviti tehnološki iskorak ne samo u ovom dijelu Slavonije, već i u cijeloj regiji. Vrlo aktualna tema o kojoj večeras razgovaram s našim gostima u studiju. S nama su rektor Sveučilišta u Slavonskom Brodu, profesor dr. Ivan Samardžić. Lijep vam pozdrav, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. I dekan Strojarskog fakulteta u Slavonskom Brodu, profesor dr. Goran Šimunović. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Evo, za početak, koja je zapravo uloga Strojarskog fakulteta u provedbi ovog projekta CEKOM u Novoj Gradiški? Strojarski fakultet je partner na projektu. Uh-huh. Imamo višegodišnje iskustvo, ne samo u obrazovanju studenata, nego i znanstvenom istraživačkom radu, a ovdje u okviru ovog projekta je bila potrebna jedna podrška upravo u tim aktivnostima istraživanja i razvoja. I po nekoj logici, budući smo zajedno na istoj županiji, djelujemo, CEKOM je našao upravo podršku našem fakultetu. Zajedno sa partnerima koji su nositelji razvojno-istraživačkih aktivnosti sudjelujemo u 7 tih pojedinačnih projekata. I mogu reći da, kao što ste spomenuli, završili smo fazu industrijskog istraživanja. Sada se prelazi polako na fazu eksperimentalnog istraživanja i kraj očekujemo na kraju 24. godine. Koji su to još tvrtke u Strojarski fakultet koji su evo partneri na tom projektu, odnosno na istraživačkim razvojnim aktivnostima? Osim nas koji smo partneri, partner je tvrtka Empower iz Nove Gradiške i Clarum iz Nove Gradiške. Tu je još, dakle oni su partneri, a imamo 6 firmi koje su nositelji istraživačkih, razvojnih istraživačkih aktivnosti. Tu je na prvom mjestu Industrijski park Nova Gradiška, tvrtka MIG Automatika, Altpro, tu je ININ iz Slavonskog Broda, Hladni val i klima oprema. Vrlo, možemo tako reći, respektabilne tvrtke koje su u naprednom, evo, možemo reći, funkcioniranju novog doba. Što bi trebali biti rezultati tog razvoja istraživanja? Dakle, svaki projekt ima neke svoje pojedinačne ciljeve. Naša uloga, ako se samo osvrnem na nas, je provesti istraživačke aktivnosti kao potvrdu ili novih proizvoda ili novih, odnosno unapređenih tehnoloških procesa, objaviti znanstvene radove u časopisima. Međutim, ako se vratimo na svaku od tih IRA, dakle istraživačko-razvojnih aktivnosti, možemo reći da je u okviru ove prve IRE cilj bio modeliranje i optimizacija dijelova za automobilsku industriju. To su dijelovi od lakih metala. Dakle, to je prva IRA. U drugoj IRI je orijentacija na primjenu tehnologije 3D ispisa kod izrade, odnosno izgradnje sustava kao što su kalupi za injekcijsko prešanje s posebnim jednim naglaskom na sustave za hlađenje kod tih kalupa. Kod treće IRE prije svega se istraživanja su orijentirana na protupožarnu zaštitu u sustavima ventilacije. Kod nekih elemenata
kao što su recimo dimovodne sklopke, dakle istraživanje u tom području. Kod IRE4 prvenstveno se radilo o istraživanju tehnoloških procesa u okviru prehrambene industrije, unapređenju tih tehnoloških procesa. U okviru IRE5 prvenstveno poboljšanje sustava čišćenja suhim ledom, unapređenje tih sustava čišćenja suhim ledom i primjena tih sustava u čišćenju elektroenergetskih postrojenja pod naponom, što je na neki način specifično. U IRI broj 6 konstruiranje hidrauličkih podizača za željezničke prijelaze prvenstveno uz primjenu jednog modularnog pristupa u konstruiranju. IRA 5 kod koje je nositelj bila firma INA-in iz Slavonskog Broda, prije svega praćenje, kontrola sljedivosti u prehrambenoj industriji. Dakle, Strojarski fakultet je sudjelovao u svih ovih 7 navedenih istraživačko-razvojnih aktivnosti i podrška je bila upravo ili kod razvoja tih novih proizvoda ili unapređenje, kao što sam rekao, tehnoloških procesa. No, o tim aktivnostima je bilo prethodilo još nekih aktivnosti u okviru projekta SECOM-a koje ste provodili? Svakako. Naravno, radimo i na upoznavanju javnosti vezano za sve aktivnosti koje radimo, pa je u okviru jedne naše redovite konferencije koje se održava u Osijeku svake godine, a mi smo jedan od organizatora konferencije, dakle Strojarski fakultet uz HEP Plin iz Osijeka i Fakultet inženjerstva i informatike iz Pečuha. Dakle, ove godine smo iskoristili tu konferenciju da bismo promovirali projekt, odnosno prikazali rezultate projekta. Pa su neki naši nastavnici, profesor Karakašić, profesor Novoselović, profesor Svalina, održali predavanja upravo na ove teme koje smo malo prije spomenuli i prikazali rezultate realizacije projekta. Tu je uz njih bio i profesor Glavaš sa Fakulteta elektrotehnike, računarstva i informacijskih tehnologija iz Osijeka. Profesore, vjerujem da i za sveučilište u Slavonskom Brodu je kako bitna ova konferencija u Osijeku koje ste zapravo bili kao i Strojarski fakultet, dakle sastavnica vašeg sveučilišta, upravo radi daljnjeg napretka, odnosno sudjelovanja u svim inovativnim proizvodnim procesima u Hrvatskoj, gospodarstvu općenito. Da, točno. Radi se o konferenciji vezano uz primjenu prirodnog plina, vode i topline svake godine organiziramo. U proteklih 20 godina puno je tih konferencija na tu temu organizirano. U ovoj prigodi smo iskoristili mogućnost prezentacije projekta CECOM iz Nove Gradiške koji je u suradnji sa Tehnološkim parkom iz Nove Gradiške započeo praktično prijavom prijedloga još prije, puno prije osnivanja sveučilišta u Slavonskom Brodu. Onoga trenutka kada je krenuo sveučilište, onda smo mi jasno nastavili razvijati taj projekt još jače. To je i misija našeg sveučilišta. Jasno da to i nije jedini projekt koji mi, da tako kažem, podržavamo, gdje participiramo, ali jedan od većih, mi tu nemamo za sebe nekakav benefit ekstra, jer radi se o nekom iznosu otprilike 1% ukupne vrijednosti, a vi ste spomenuli 15,8 miliona eura, ali to je doprinos zajednici i sveučilište, lokalnoj zajednici. Sveučilište je upravo tu da podrži projekt u Novoj Gradiškoj, projekt u Slavonskom Brodu, bilo gdje drugdje, i to mi doista i činimo. Evo, moram reći da smo nedavno imali završnu konferenciju projekta ERTIX. Naša Brodsko-posavska županija je prijavitelj, u značajnoj mjeri osmislila uz našu pomoć, uz pomoć Strojarskog fakulteta, bila je završna konferencija. Ovdje smo je desne strane u zgradi broj 9, bivši IRC. Jučer je bila završna konferencija CIB, Centar izvrsnosti u bioekonomiji. Naš biotehnički odjel je tu bio jako, jako aktivan. Također, županijski projekt. A evo, moram jasno i pohvaliti tehničku školu RCK Slavonika, profesorica ravnateljica Vikica Lukić, koja je bila osoba broj jedan u svim tim aktivnostima. Jasno, ona bez
vrijednog tima u kojemu su bili djelatnici tehničke škole, brojni partneri, ne bi uspjela napraviti ono što je napravila, a dakle napravila je jako puno i mi smo imali puno više benefita, ja bih to tako rekao, u odnosu na ovaj projekt, ali uspjeh zajednice, uspjeh svih nas, odnosno uspjeh Sveučilišta u Slavonskom Brodu je uspjeh također svih nas. To se jednostavno po zakonu spojenih posuda ravnomjerno raspodijeli i svi osjećamo u konačnici zadovoljstvo i mladi koji ostaju, imaju šansu za posao, za školovanje i naši stariji sugrađani koji s radošću ne samo da imaju priliku da uživaju više ili manje u svojim pošteno zarađenim mirovinama, već i gledaju da na mladima svijet ostaje. Ako nemamo mladih, onda to nije lijepo bez obzira na sve ostale uvjete i okolnosti. Prilikom otvorenja CEKOM-a, evo, čuli smo i panel raspravu, vrlo zanimljivo, moram priznati, na temu utjecaja umjetne inteligencije na poslovne procese, inovacije općenito. Primjenjuje li Sveučilište u Slavonskom Brodu u kojoj mjeri i na kojim konkretno primjerima umjetnu inteligenciju? Pa evo, ja moram reći da mi svjesno ili nesvjesno svaki dan, svi bez obzira na razinu obrazovanja, koristimo umjetnu inteligenciju. Umjetna inteligencija je negdje sredinom 20. godina prošlog stoljeća razvojem računala počela se razvijati, tako da evo, među prvim pionirskim koracima se spominje tamo negdje 61. godine računali sustav, dakle nematerijalno, neživo, da tako kažem, ostvarenje koje ima moć rasuđivanja, moć inteligencije. Dakle, napravljen je jedan sustav zasnovan na umjetnoj inteligenciji koji je bio na razini šahovskog majstora. Da bi nekih 38 godina kasnije, 1997. godine, računalo, dakle, opet umjetna inteligencija pobjedila Garija Kasparova, što nije nimalo lagano, bez obzira radilo se o velemajstoru ili o nekome tko to nije. Dakle, to je svjetski poznato ime. Dakle, umjetna inteligencija se koristi svugdje oko nas, u mobitelima, u računalnim sustavima. Dekan profesor Šimunović je nadopunio da je bilo i doktorskih disertacija koje su rađene u našem sveučilištu, našem fakultetu, strojarskom fakultetu, gdje je bila osnova umjetna inteligencija. Dakle, to je strojno učenje, neuronske mreže, robotizacija, ekspertni sustavi, fazi logika, to su neki termini. Postoji slaba, jaka i, rekao bi, super inteligencija. Mi smo sada, barem mi koji imamo pristup umjetnoj inteligenciji kroz svakodnevni život na razini slabe inteligencije, umjetne inteligencije. Zašto je li inteligencija, umjetna inteligencija? Pa na neki način se to uspoređuje sa čovjekom. Još uvijek je čovjek ispred te današnje umjetne inteligencije, ali ne govorimo o brzini. Brzina je uvijek na strani računala. Ali mi ljudi možemo paralelno procesuirati puno različitih aktivnosti, što za računala, ako ona izgledaju kao ljudi, onda kažemo da su roboti, ali u stvari to su sve računala, elektronika. Koji opet ne mogu bez ljudi. Koji opet ne mogu bez ljudi. Jasno kažu da je cilj da umjetna inteligencija, odnosno nematerijalne tvorevine koje imaju moć rasuđivanja, da imaju savjest, onda bi bile kao i ljudi. Da li je to i u kojoj to mjeri ostvarivo, budućnost će pokazati. Nije tu sve tako sjajno i bajno kao što mi očekujemo. Osobno smatram da je sve u glavi čovjeka, da budućnost će biti svjetla. Ljudska vrsta ima budućnost i bilo je puno slijepih ulica u razvoju ljudskog roda. Iako moram priznati da
I razvoj tehnologija, umjetna inteligencija je nešto što je možda u povijesti ljudskog roda najvažnije, najizraženije i zasnovano je na nekim mnogim prethodno realiziranim projektima. Sve se odvija po zakonima eksponencijalne razdiobe. Dakle, u relativno kratkom vremenu dešavaju se čuda u tehnološkom razvoju. Za razliku, ne možemo ni pratiti više. Da, za razliku od normalne razdiobe koje se pokorava visina, inteligencija, masa i tako dalje, gdje imate neke koji su oko prosjeka, neki su izvan, s jedne ili s druge strane, ali kažem, ovaj eksponencijalni zakon je vrlo interesantan za tehnologiju, za širenje virusa, pa evo malo da... Da, u svakom slučaju opasno bi bilo koristiti umjetnu inteligenciju u negativne svrhe, prijetnja. Ima primjera i jasno da to... pametni ljudi su sve to stvorili, neki loši ljudi to iskorištavaju na jedan krivi način. Pravda je spora, ali je dostižna i ne bi bilo ne samo realno, nego ne bi bilo dobro, to je nemoguće. Ja vjerujem u budućnost, jer ako bi bila ona druga situacija, onaj drugi scenarij, onda bi to bio kraj ljudskog roda. Sami ćemo sebe upropastiti. A to je nemoguće. Profesor Šimović, koji je vaš zapravo osobni i profesionalni osobni stav po pitanju umjetne inteligencije? Evo, čuli smo da ga i primjenjujete na vašem strojarskom fakultetu. Što vi mislite, treba li se bojati umjetne inteligencije? Samo da se vratim na ono izvorno pitanje, primjenjujemo li. Primjenjujete li, da. Tri doktorske disertacije su obranjene 2002. godine koje su u sebi sadržavale elemente, odnosno metode umjetne inteligencije. Dakle, to je bilo prije 20 godina. Iza toga još dvije s elementima. Zadnje dvije, jedna je koristila računalni vid u prepoznavanju, odnosno praćenju rezultata tehnološkog procesa, a jedna isto tako orijentirana na tehnološki proces sa jednom željom procjene rezultata tehnološkog procesa. Dakle, to su doktorske disertacije. Bilo je puno diplomskih radova i završnih radova koji su u sebi na neki način primjenjivali određene metode, ili za optimizaciju, ili za... primjenu nekih ekspertnih znanja ili za procjenjivanje. Imamo kolegije na diplomskom studiju i na doktorskom studiju upravo koji se time bave. To je ono što se tiče fakulteta. A moj osobni stav, živimo sa tom umjetnom inteligencijom, ne treba biti straha, još uvijek je pod kontrolom čovjeka. Spomenuli ste određene strahove. U zadnje se vrijeme dosta govori o pametnom oružju. Neki spominju doći će, ja vjerujem da je već došlo. U kojoj mjeri je pametno, to je pitanje. Primjer jedan, pištolj koji samo reagira na otisak vlasnika oružja. Ili kad se govori o autonomnim vozilima, to je još jedan primjer vozila koje u sebi ima integrirane elemente umjetne inteligencije. I kad pogledate ono temeljno pitanje, pitanje odgovornosti u slučaju nekih nezgoda koje se mogu dogoditi. Tako da mislim da ne treba biti strah u ovom trenutku, u svakom slučaju pod kontrolom čovjeka i ograničeno na neki način onim što je čovjek do sada postigao i algoritma koje je čovjek definirao. Uz umjetnu inteligenciju usko je vezana i robotika, pa me zanima, planira li sveučilište u Slavonskom Brodu pokretati studij robotike o kojima smo prethodne godine slušali? Navodno interes veliki među mladima po pitanju za taj studij. Općenito, evo, što je još u planu po pitanju novih studija? Mi smo krenuli sa informatikom i informatskim tehnologijama. Nije jednostavno doći do kadrova. Dakle, do ljudi koji su spremni za relativno manji novac u odnosu na onaj kojim se nudi na nekim drugim mjestima, u nekim drugim poduzećima. Nije moguće tako jednostavno naći kvalitetne ljude, ali evo, mi smo uspjeli i pokrenuli smo studij informatike i informatskih tehnologija. U tijeku je druga godina, to je stručni prijediplomski studij. Također smo u aktivnostima izrade studijskog programa na Strojarskom fakultetu, dakle sveučilišni diplomski studij, automatizacija i robotizacija u strojarstvu. Iz razloga što je to lakše na Strojarskom fakultetu pokrenuti, nemamo kadrova, a trebamo krenuti. Dakle, naše gospodarstvo treba takve stručnjake. Ti ljudi bi sigurno imali i pristojna primanja kao što imaju i
inženjeri strojarstva. Ne svi, ali oni koji imaju znanje, oni koji imaju određena iskustva, oni koji rade na sebi. Budimo realni, nisu ni svi novinari jednako sposobni, jednako vrijedni smo svi, jeli? Ali i svi smo bitni i važni, ali razina znanja, razina ulaganja nije ista od čovjeka do čovjeka. Dakle, mi radimo na tome, imamo i procjenjujemo, predviđamo postupak akreditacije u narednoj kalendarskoj godini, vrlo vjerojatno u narednoj akademskoj koja će 1.10. startati. Mi smo spremni, spremamo se, ove izazove koje smo imali ispred sebe polako savladavamo, nije još kraj i nikada neće biti kraj. Dakle, pored automatizacije i robotizacije u strojarstvu imamo želju pokrenuti i studij edukacijske rehabilitacije. Mm-hmm. To je nešto o čemu sam ja vrlo malo znao i nisam praktički ništa znao kao i moj prijatelj dekan profesor Šimunović. Ali, vrlo traženo zvanje. Ali je vrlo traženo i mi ćemo to, nadamo se, uz suradnju prijatelja, dobrih ljudi kojih ima svugdje, ima i onih drugih, jeli, koji ako nam ne budu pomogli, barem da nam ne odmognu, i taj studij pokrenemo. U tijeku su aktivnosti za sveučilišnu razinu diplomskog studija ekonomije i nastavak na ekoinženjerstvo i zaštita prirode koji je sveučilišni prijediplomski. Dakle, na diplomskoj razini, na biotehničkom odjelu radimo na održivoj poljoprivredi i okolišu. S obzirom da imamo kapacitete za to, da imamo stručnjake, profesore i da je to sve svojim tijekom, što bi rekli matematičari, alfa ne smije biti prevelik da se ne prebaci na leđa, jeli, ako se spuštate niz neko brdo, jeli, na skijama, a alfa mora biti primjeren, što znači da je i tangens alfa, jeli, primjeren, stabilan rast i evo mi možemo reći da je ono što smo planirali u ovoj godini doista i ostvareno, možda malo i više. Neke stvari smo, očekivali smo akreditaciju, odnosno ponovnu reakreditaciju u ovoj godini. Nije se desila, još je bolje za nas. Bićemo jači, ekipiraniji. I evo, širimo se, razvijamo se, rastemo usprkos činjenici da je sve manji broj mladih studenata. Kod nas taj trend nije do sada izražen kao što je izražen negdje drugdje. Realno znamo da je manje djece upisano u prve razrede i oni koji se upišu, neki od njih odlaze da li u osnovnoj ili srednjoj školi ili nakon završene srednje škole u Europsku uniju. To je nešto što ne možemo zaustaviti, ali moram reći da ima primjera i da se vraćaju nazad. Nije sve onako kako mi mislimo da je negdje drugdje. Jasno, da. Profesor Šimunović, evo da se vratimo malo još kratko na projekte CECOM-a. Koje aktivnosti iz tog projekta ćete još planirati u 2024. godini? Mi smo tijekom 23. objavili određen broj znanstvenih radova, a to je bio cilj, to je potvrda na neki način onih provedenih istraživačkih aktivnosti. I u 24. ćemo nastaviti istim tempom. Mm-hmm. Dakle, istraživanja se nastavljaju. Ovdje su sad eksperimentalna istraživanja. Isto tako objava u znanstvenim časopisima i to prestižnim znanstvenim časopisima, što su onda zaista potvrde da to što radimo, radimo kvalitetno i da radimo dobro. Možete li u tom kontekstu povećati suradnju s gospodarstvom na način da u projektu uključite neke nove poduzetnike? Pa, to bi možda bilo dobro razgovarati s direktorom CECOM-a. Vjerujem da su vrata otvorena za sve one koji su zainteresirani i koji vide mogućnosti istraživanja na onoj opremi koja je kupljena. A kupljena je zaista kvalitetna oprema koja se ne može baš naći ovdje u okruženju. I vjerujem da su vrata otvorena svim tvrtkama koje su zainteresirane za suradnju i za istraživanje. A tu su onda i djelatnici CECOM-a, a i mi kao partner
na raspolaganju za takve aktivnosti. Koliko su studenti uključeni u razvojne istraživačke aktivnosti, a koje praktične vještine oni zapravo mogu steći za vrijeme studiranja, odnosno koliko su pripremljeni za tržište rada? Znamo naime kako je zanemariv broj inženjera strojarstva danas još uvijek nezaposlen. Opet ću se vratiti na projekt. Dakle, u okviru ovog projekta je planirano nekoliko diplomskih radova. Dakle, na ovoj vrhunskoj opremi izraditi nekoliko diplomskih radova. Jako je bitan onaj praktični dio tijekom studiranja, ali vjerujte, bitan je i teoretski i nastojimo studentima predstaviti i naučiti ih određenim znanjima koja su široka znanja i koja će im omogućiti da se prilagode uvjetima u bilo kom poduzeću koje se bavi ovim našim područjem. Naravno, sve ono od opreme što imamo u laboratorijima na raspolaganju je i ta oprema je uključena kroz naše praktične vježbe koje radimo. Vjerujem da, a poznato vam je, nema baš puno studenata strojarstva, završenih studenata, diplomiranih koji su završili i da su bez posla, nalaze posao. Meni je drago ako ga nađu u Hrvatskoj, ali sad su vrata Europe otvorena. Većina njih završi u Hrvatskoj. Ali sa ovim znanjima koje im dajemo, lako nalaze posao i ovdje u inozemstvu, a to je potvrda, barem za nas koji smo na fakultetu, da to što radimo relativno dobro. Ima li među tim studentima potencijalnih inovatora? Mislim, naravno. Svakako tu bi možda rektor mogao nešto više reći. Ne susreće nove generacije. Ja vjerujem da je u ovoj vašoj lijepoj dvorani, evo, uređena je pred Božić, jel? Pa jako lijepo. Još ljepše izgleda kolega Roko Lukenda je ovdje nekoliko puta boravio. Jel? Svi znaju za njega. Bio je sa mnom kada smo ove godine prije nekoliko mjeseci naše sveučilište i neka druga Hrvatsko-katoličko sveučilište, sveučilište Sjever, pored Zagreba i nekih drugih, potpisali sporazum o pristupanju Hrvatskoj zajednici inovatora. Zašto je to važno? Važno je da se potiče mlade, ne samo tijekom studija, već i puno ranije, još od najmlađih dana, ali nikada nije kasno. I ako neko sa 30, 40, 50 godina odluči da krene tim vodama, život će mu biti zanimljiv, ispunjen. Nikad ne znate, povijest je to dokazala, u kome čuči genije. Dakle, tako da ne treba nikada reći da ja nisam taj koji možda nešto novo ne može napraviti značajno. To je povijest dokazala. Sveučilište želi u suradnji sa našim partnerima, evo prije svega moram pohvaliti izvrsnu suradnju sa novim vlasnicima Đuro Đaković grupe, gospodom iz Češke. Imao sam vrlo konstruktivne razgovore sa gospodinom Irijem Rambusekom i za ovog ćemo se snimanja večeras malo i podružiti. Onda gospodin Ondrej Čap, onda gospodin Pavel Maraušek. Dakle, to su sve mladi dečki po godinama bi mogli i Goranu i meni biti sinovi, ali izuzetno sposobni. Znaju prepoznati prave stvari. Ja vjerujem da ćemo kroz suradnju s njima, kao što smo i kroz suradnju sa gospodinom Katićem, gospodinom Čugurom, gospodinom Pivcem koji je naš student, i sa mnogima drugima, Pavić, kompenzatori, ne znam, Matanić, specijalna vozila sada, Kekez, jel, također, brojni drugi naši studenti, naši prijatelji koji su pomogli, znači, napraviti iskorake u blizini Đure Đakovića, jer mnogi su to i prepoznali i pohvaljuju što smo mi, barem ovaj dio koji se tiče proizvodnih usmjerenja, proizvodnih, mislim, strojarstvo, informatika, informatske tehnologije, ja bih rekao i ekonomija. Ti ekonomisti će raditi ovdje u okruženju Đure Đakovića, ne samo grupe koja je velika, jedna od većih,
već i drugih giganata u krugu koji danas broji negdje oko 5000 ljudi, a znamo da je nekada bilo 16500. Želimo, naša je želja, barem nekoliko start-upova pokrenuti. Dakle, da naši studenti, da mladi ljudi krenu tim putem. Neki su i krenuli. Roko je krenuo i on pršti od ideja i naši studenti idu. Dekan je to predložio, naravno da smo mi to podržali, jer to je pozitivno. Izložbama inovacija, sajmovima vezano uz inovacije, tehnološka dostignuća. Dakle, to je ono što je naš core business, pored obrazovanja, pored edukacije. I mi to s radošću i s veseljem i činimo. Potencijala zasigurno ima. Od početka rada sveučilište u Slavonskom Brodu stalno ulaže u osiguranje materijalno-tehničkih uvjeta za znanost, razvoj i istraživanje. Evo, u tom kontekstu planirate li nastaviti projekt CECOM-a? Definitivno da. To nije prvi projekt koji smo mi s Tehnološkim parkom iz Nove Gradiške pokrenuli. Oni su doduše tu bili, što bi rekli, najveći korisnici benefita koji su iz toga projekta izašli i ranijih, iako smo u ranijim imali dosta koristi, moram reći i mi, jer mora biti interes obostrani, termovizijska kamera koja je bila vrlo vrijedna radne stanice. Ovdje ćemo, vjerujemo, također jednog kobota, robota manjim brojem stupnjeva slobode pribaviti, pomoći nam oko izobrazbe onih prvih koraka, jer imaju već kod sebe i završili su neki od njih onu temeljnu izobrazbu za Fanukovog robota. Mi smo kroz projekt RCK Slavonika s tehničkom školom jedan robot kupili koji je 25.000 eura. To je za svakoga puno novaca, za sveučilište još i više. Takve robote će koristiti, to je jedna, rekao bih, informacija kojom raspolažem i koja će vjerojatno biti točna onoga trenutka kada Đuro Đaković grupa, odnosno specijalna vozila, ustroji proizvodnju od možda 1000-2000 vagona godišnje. Zavarivača nema, radnika nema, roboti su jeftiniji. Evo, umjetna inteligencija, već smo to dotaknuli. Onda zašto mi ne bi bili ti koji ćemo njima pomoći oko obuke, a za onu višu razinu mi ćemo obučiti 5-6 djelatnika. Onda će se iskristalizirati možda 2 ili 3, dovoljno je i 2, koji će biti vrhunski, poslaćemo ih na usavršavanje gdje god treba. I onda će oni biti oni koji će obučavati sve druge. I naravno, biti će tu na dispoziciji, na raspolaganju proizvodnim tvrtkama. Mi imamo motoman ovog robota koji je bio dosta skup, moram reći, i koji je u funkciji, koristimo ga u edukaciji. To ide u tom smjeru, jer bez robota, bez opreme, nema kvalitetne edukacije. Ali ti roboti moraju raditi prave stvari, kao što kirurzi operiraju prave bolesnike, tako i mi moramo raditi na pravim proizvodima. Dakle, to je nešto što je vrlo važno, što je bitno. I opet ću sada reći, mi smo puno godina, naš poštovani i dragi profesor Majdandžić, u vrijeme još dok je on bio dekan, govorili smo svi, ljudi će stvoriti sve. Ljudi su to na kraju i stvorili zajedno, ne tako lako i ne tako brzo. Znači, imamo i prostore i laboratorije, imamo i ljude. I pomalo u suradnji sa gospodarstvom, evo spomenut ću tvrtka Magma Požega, tvrtka Sigmat. Dakle, jako puno ima firmi koje prepoznaju da nema ni budućnosti tih firmi, tih tvrtki bez sveučilišta, bez strojarskog fakulteta. Ja kada kažem sveučilište, mislim i na strojarski fakultet koji je najveći, najstariji, najsnažniji, ako govorimo po nekim pokazateljima, broj ljudi, broj objavljenih radova, rezultati znanstveno-istraživačkog rada, projekti, ali jednako su važni svi. Svi ne možemo i nećemo nikad biti jednako sposobni. Ali svi smo važni i svatko može dati doprinos.
Evo, u tom smislu ja moram reći da je ono što je velika vrijednost našeg sveučilišta jedinstvo, unutrašnje jedinstvo. Mi smo povezani, uvijek može biti bolje jer je iluzija opustiti se i misliti da smo došli do superlativa. Ali očekujemo iduće godine, evo, dobra vijest, proširenje, konačno adaptaciju, uređenje i nadogradnju studentskog doma. Ja sam uvjeren da mi radimo na tom projektu krajem siječnja. Projekt bi trebao biti gotov. Već bi obećao nam je naš Brođanin, sada je ravnatelj SAFU-a. Evo, ja ću to reći, meni je rekao, pa ja obećao je da će nam pomoći u granicama svojih mogućnosti jednim pozitivnim lobiranjem, djelovanjem, jer bez studentskog doma, i ako mi uđemo u tu proceduru, nije realno za očekivati da ćemo na godinu zakopati prvu lopatu. Ali ako to krene, onda je to prava stvar. To je projekt broj jedan našega sveučilišta. Ako nemamo smještaj koji je primjeren potrebama studenata, koji je usporediv onim, da kažem, mogućnostima koji su u Osijeku, Zadru, Zagrebu, ne znam, Varaždinu, Rijeci, Dubrovniku, Puli. Ako toga nemamo, onda je teško očekivati da ćemo privući mlade ljude. Mladi ljudi moraju imati sadržaje, dakle prije svega smještaj u studentskim domovima. Naš grad mora ponuditi i nudi, jel? I još uvijek i više sadržaje koji su primjereni potrebama mladih ljudi. I evo, mi polako, doduše malim koracima, ali sigurnim koracima napredujemo i svakoga dana, evo i svake godine, jel, svjedočimo brojnim vidljivim rezultatima, uspjesima. I evo, naše zadovoljstvo je tim veće kada to naši sugrađani vide, jer nerijetko, možda to nije dobro, jel, što se vide nekakove vijesti koje ne bi trebale biti vijesti, ali te vijesti će potaknuti neke da idu u pravom smjeru. Jel? Mi smo sigurni da idemo u pravom smjeru i svi koji nam pomažu, hvala im, što bi rekli, jel, do neba, ali znam da će uvijek biti ljudi koji će biti uz nas, koji su s nama, oformili smo sveučilišno vijeće, evo, gospodarsko vijeće, savjet i idemo polako, sigurnim koracima naprijed. Dobro. Evo, kao znanstvenici za kraj, kako vidite hrvatsku poslovnu, znanstvenu i društvenu budućnost s obzirom na galopirajući napredak tehnologije? Pa, kad pogledate strojarstvo u vremenu kad sam ja studirao i današnje vrijeme, strojarstvo se značajno promijenilo. Ako samo usko pogledamo područje strojarstva, ono što smo nekad slušali kroz predavanja, danas mi moramo oplemeniti upravo tim novim tehnologijama. Ja ću krenuti od sebe. Ne mogu govoriti studentima, pričati studentima, predavati projektiranje tehnoloških procesa, ne govoriti o KEM-u. Ne možemo govoriti danas o zavarivanju bez robotizacije. Ne možemo govoriti o tehničkom crtanju ili nacrtnoj geometriji koristeći papir i olovku. Dakle, danas smo na jednoj višoj razini i studente treba pripremiti upravo na korištenje i opreme i softvera koji je primjeren vremenu u kojem živimo. Ovaj projekt, opet ću se vratiti na projekt, ovaj projekt je bio poticaj za ovaj prostor u kojem živimo da napravimo jedan iskorak prema naprijed. Oprema koja je na raspolaganju i oprema koja će biti na raspolaganju kroz neke druge projekte sigurno mora omogućiti pripremu naših studenata za tržište rada. Ako ne budemo išli u korak s promjenama koje se događaju šire, ali u Europi i u svijetu, dakle kasnit ćemo, zaostajat ćemo, a to nije dobro. I oni, naši proizvodi, a to su studenti, neće biti pripremljeni za tržište rada. Dakle, nekad smo se možda, ja ću osobno reći, odupirao nekim suvremenim tehnologijama. Kad su krenuli mobiteli, rekao sam nikad ga neću koristiti. Ali evo vidite, danas bez toga jednostavno ne ide. I sve druge napredne tehnologije koje su nam na raspolaganju, moramo ih prihvatiti i živjeti s njima, iskoristiti ih za svoje dobro. U protivnom, jednostavno, ako se vratimo na studij, naši studenti
neće biti prihvaćeni u tvrtkama koje definitivno rastu i idu u korak s tim novim tehnologijama. Kako bi jedan čovjek nakon malo gordo rekao, ostaćemo dinosauri. S obzirom na budućnost koja ne dolazi. Slažete li se, profesore? Naravno. Kao što sam rekao, tehnologija se razvija po zakonu eksponencijalne razdiobe. Bilo bi dobro i da se ljudska svijest razvija po tom zakonu. Tehnologija ide brže od razvoja nas ljudi i onda nerijetko svjedočimo da se koristi u pogrešne svrhe. Jel, protiv čovjeka, ne za čovjeka. Čovjek je stvoren da bi pomogao čovjeku, da bi spasio život, ne da bi uništio život. Definitivno je važno primjenjivati nove tehnologije. Definitivno je važno ulagati u sebe. Ako i kada završimo studij, kada obranimo disertacije, to je vozačka dozvola za narednih puno godina koje ćemo voziti sigurno, nadamo se, autocestom. Ali to nije kraj. Treba i dalje raditi, učiti, raditi na sebi prije svega. Cijeli život zapravo učimo. Tako je. Ako govorimo o novim tehnologijama, vrlo je važno, opet ću se sad pozvati na nešto što sam čuo davno od našeg poštovanog i cijenjenog profesora Majdandžića. On je znao reći, ako je netko ispred nas, mi moramo ići prečicom ako znamo što je cilj. Dakle, ne uvijek slijediti nekoga u stopu. Ako želimo doći do cilja, onda moramo znati koji je put kraći. Prečim putem moramo biti brzi. Biti veliki ne znači često biti u prednosti. Biti brz. Dakle, brzo doći do cilja, realizirati. Ali ja ću uvijek to spominjati i naglašavati. Evo, mi se nalazimo u mjesecu dobrih dijela koje naše sveučilište pokreće već niz godina, praktički od početka, Strojarski fakultet i prije toga. Znači, sve što god koristimo, trebamo koristiti za dobrobit čovjeka. Dakle, ne protiv čovjeka. I to je jedan krug koji mi moramo stalno širiti i na taj način imamo budućnost. Ne trebamo se plašiti budućnost, jer to je jedini put, jedini ispravan put. Tako smo naučeni, tako mi trebamo učiti druge. Što bi rekao neki po Božjem zakonu, evo, pred blagdanima smo, Božića, novogodišnjim praznicima, vjerujem da u tom kontekstu imate i naš poruku za kraj, za sve građane. Pa evo, upravo tako. Od srca, u ime svih studentica i studenata Sveučilišta u Slavonskom Brodu, djelatnika, uprave, svih nas, svim našim sugrađanima želimo čestit Božić i sve najljepše u novoj 2024. godini. Neka se svima ostvare želje koje oni žele i naravno uvijek treba raditi na tome, ne samo nadati se da će biti sve onako kako mi želimo. Uvijek treba dati sve od sebe da to bude tako i vjerovati da će biti tako i na kraju nema razloga da ne bude tako. Profesore. Isto tako, pridružujem se čestitkama u ime naših djelatnika i studenata. Prvo želim njima, naravno, čestit Božić, blagoslovljen Božić i svako dobro u 24. godini, a i svim gledateljima vaše televizije. Evo, ja vama obojici želim prije svega puno zdravlja, snage, ustrajnosti u svemu što činite i puno uspjeha. Hvala. Hvala i mi vama. Svako vam dobro. Poštovani gledatelji, evo, za završetku još jedne emisije Pressing Slavonsko-brodske televizije u kojoj su nam bili gosti profesor doktor znanosti Ivan Samačić, rektor Sveučilišta u Slavonskom Brodu i profesor doktor znanosti Goran Šimunović, dekan Strojarskog fakulteta u Slavonskom Brodu. Pozdravljamo vas i zahvaljujem vam što ste nas bili s nama. Svakako ostanite i dalje uz večernji program Slavonsko-brodske televizije. Mi se vidimo svakako i sljedećeg četvrtka u istom terminu. Do tada, lijepan pozdrav.